Tragična i iznenadna smrt Nade Petric iz Velikog Ravena kod Križevaca potresla je njenu obitelj i mještane tog prigorskog kraja u kojem je do umirovljenja radila kao razredna nastavnica. Obiteljski liječnik iz Križevaca u ponedjeljak 6. ožujka poslao ju je na hitan pregled u Koprivničku bolnicu, jer je Nada imala čak 126 otkucaja srca u minuti. Tamo je skoro 9 sati čekala na pregled da bi nakon 10-minutne obrade bila puštena kući. Tamo je, nakon samo nekoliko minuta, preminula. Mislim, stvarno se potrudili, napravili neke one osnovne pretrage koje on može napraviti, ali rekli je da je najbolje da idemo u Koprivnicu u hitnu. A to vam je rekao obiteljski liječnik? Obiteljski liječnik, da idemo u hitnu i dal nam je uputnicu i tako dalje. To je koji obiteljski liječnik, kako se zove? To je dr. Bevc, čini mi se, da. To je tu u Križevcima? To je u Križevcima, da. To je bilo kad? U jutarnjim satima? To je bilo popodne jer on radil popodne. Dobro. To je bilo popodne. I mi smo negdje oko 5 sati možda ili malo ranije krenuli u Koprivnicu i tam smo došli nešto prije 6, možda par minuta prije 6. Tam je bilo puno ljudi, ja sam predal odmah uputnicu, na uputnici je pisalo hitno. Ja sam par puta urgirao kod sestre i pitao sam zakaj neko ne zove jer piše hitno. A kad piše hitno, onda piše na svim ordinacijama ako je hitan slučaj ili invalid da ima prednost neko. A s obzirom da ste upućeni na hitnu, kakve simptome imala vaša supruga? Ona je imala prekomjerni broj otkucaja. Koliko? 125-6 tu negdje, da. I to je jedni razlog bio. I mislim da za to postoje čak banalni lijekovi da se to moglo spriječiti. Da. Koliko je trebalo da vas prime onda? Mi smo tamo čekali negdje cirka 12 sati, u 12 sati su nju pozvali unutra. Čekajte, vi ste došli u 6 popodne? U 6 popodne, nešto prije 6 popodne. I ona je došla na red kad? U pola Ona je noći? došla negdje u pola noći na red, da. I cijelo vrijeme je čekala? Cijelo vrijeme smo čekali, ne samo mi, čekali i puno ljudi. Znači nije primila u tom vremenu nikakav lijek, ništa još? Ne, nije primila ništa. Da bi konačno izašla u 3 sata van. 3 sata je bila na obradi? Bila je unutra. A ja ću vam sad pokazati i dokument. U 3 sata ona je izašla, veli ništa, poslao nas je doma, jeli da se sutra javim u svojemu liječniku. Dobro, nemaš tu kaj diskutirati. Jesu joj što dali? Molim? Je li rekla da su joj što dali, kakav lijek? Ne, nije propisao niti plivadon. Da, nije propisao ama baš ništa. I liječnik počeo pregledavati u 2 sata i 50 minuta. Ujutro? Ujutro, da. A završio u 3:00. Došli smo doma negdje iza 4 sata. Ja sam otključao kuću. Ušli smo u kuću. Onda sam ja izašao van da pokupim još neke stvari iz auta. Za par minuta sam se vratil. Bil sam u kuhinji i čul sam u kupaoni neke glasove, ali mislio sam da možda povraća. Ja sam otvorio vrata od kupaone, ona je ležala dole. Ja sam pokušao nekakvu masažu srca, zval sam odmah hitnu, međutim ništa od toga nije bilo. Ona je umrla. Niste tražili obdukciju? Ne, kaj da tražim obdukciju, to ne bi ni htjela. Kako to je? Jer mi ne možemo vratiti nju i ona. Nadin suprug Franjo Petric još uvijek razmišlja o tužbi, a odgovornima kaže smatra dežurne na hitnom odjelu Koprivničke bolnice. Sestru kojoj je, navodi, više puta spomenuo problem, te liječnika koji je nije zadržao na liječenju. Jeste poslije kontaktirali možda s liječnicima? Ne, nisam kontaktirao s ničim, ali razmišljam čak i o sudu. Smatram da nisu postupili u redu jer s obzirom i on je ustanovio, tu vam sve piše, on je isto tako ustanovio da ima prekomjerni broj otkucaja, šta nije dobro, i onda ju je mogalo staviti u bolnici. Da je u bolnici umrla, drugi dan bi rekli ne može se ništa pomoći, ne.
i dali neki lijek. Međutim, kažem, nije niti Plivadon propisao. Liječnik opće medicine, dr. Miljenko Berc, potvrdio nam je kako je u ponedjeljak u popodnevnim satima primio Nadu Petric. Imala je prevelik broj otkucaja srca, dobila je lijek i uputnicu za kardiologa, no to nije stigla iskoristiti jer je odmah otpremljena u Koprivničku bolnicu, naveo nam je dr. Berc, šokiran nakon što smo mu rekli da je žena preminula. Moram nastaviti živjeti sam kako moram i kako znam. Dobro pomaže mi tu kćer, pa i rodbina i uglavnom tu smo stali. Ravnatelj Koprivničke opće bolnice, dr. Mato Devčić, također nije znao za tragičan ishod. Međutim, kazao nam je kako će istražiti sve navode u slučaju preminule pacijentice.